Prvo da se zahvalim ovi što su donijeli paket i brašno, a nalazim se u selu Vidovićima, najzadnja kuća. Niko nije ovdje pregrnuo, jedino kad je ono padalo snijeg, rasad Zerdo je došao, jedno pregrnuo i više niko nije. Ovi ljudi su morali pješke doći vam gore, niti ja mogu invalid da siđem dole, ništa. Zvao civilnu zaštitu, zvao predsjednika mjesne zajednice, niko ništa ne reaguje, ni dolazi da vidi ovdje. Neki dan, skoro, ona televizija visko dolazila dole do pandišta, nisu vam gosti htjeli da dođu, da vidi gdje sam ja nalazim. Jer meni treba prostor da ja krenem u visko i da, jer ja naštakam, ja sam invalid čovjek. Treba mi prostora da mogu ići. Ne mogu ja po snijegu gazit da zapadnem u snijeg tamo. Znači ti si, kažem ali to oko ratno vojno invalida da se dva puta ranjavan. Jesam dva puta ranjavan. Jednom na pijesku, a drugi put na crkvicama, tamo s krajišnicama. I ako čuju me krajišnici, pozdravljam im puno i puno. Evo kako je ovaj snijeg pao, kako je bilo recimo osigurati što ja znam elementarne uslove za život, da li ste imali dovoljno hrane, sredstava, da li ste mogli to osigurati? Ne? Slabo. Ništa nismo mogli iskući izaći dok vi evo niste došli, donijeli pake, donijeli brašno, donijeli, ne mereš izaći nikud kud. Nemam auta, nemam ništa, kuću. Koliko ima sad razdaljine dole dok je čišćeno recimo u metrima ili kilometrima? 2,5 km do pandišta. Dok autobus dolazi. Nema ni autobusa, ne dolazi ni autobus. Tačno 2,5 km ima.